Evo me u Andrijaševcima. Ovo je crkva Svetog Andrije koja je građena 1924. godine. Imam sreću da je crkva otvorena, pa ću opet. Ono je tamo put križa. Pa ću opet ući unutra da malo špijunira. Nekoliko vjernika ima, a ja ću ovako malo biti tih, malo kleknem. Pogledajte kako to lijepo izgleda. Tu je milina. Milina. Znači, Andrijaševci.